Nakon što nas je Marko poučavao koliko je važno da razumijemo sami sebe kao bića odnosa i da te odnose dovedemo u ravnovjesje, u ravnotežu. Te odnose sjećamo se sa svijetom, pa onda sa drugim ljudima, pa sa samim sobom i na koncu sva ta tri horizontalna odnosa, koliko je važno dovesti ih u odnos s Bogom, da dobiju dubinu i da dobiju na uzvišenosti i da u njima se može dogoditi ono zašto smo stvoreni. Nakon te pouke koja je išla kroz jednostavne slike i jednostavne priče, Marko kao da čuje naša pitanja koja su se možda rodila u nama. Dobro, ali što ćemo sa našim najbližim odnosima u kojima smo nemoćni? I onda odjednom se nađemo sa mnoštvom takvih odnosa. Slušate suprugu koja kaže 30 godina smo u braku, ne mogu više. Neće da se promijeni. Što god da to bilo, kocka, alkohol, način života, što god da... Ne mogu više, što da radim? Bilo da je riječ o mužu koji kaže 25 godina se trudim da se toj ženi približim, da nađem odnosno neće, odbija me, što da radim? Bilo da je riječ o roditeljima koji kažu imamo dijete koje ide krivim putem i ne znam što da napravim. I tako redom. Bilo da imaš majku koja neće da te sluša i radi po svome, a ti znaš da to nije dobro za nju. Bilo da imaš oca koji hoće po svome i tako redom. I osjetimo u tim najbližim odnosima, tamo gdje bismo htjeli dati najbolje od sebe, najbliži kažu ne, stave ti granicu. Imaš muku, htio bi, znaš kako bi se moglo, znaš što je bolje, ne ide. To se dogodilo Isusu, kaže Marko. I evo vam taj slučaj da iz njega naučite što vam je u tim situacijama nemoći važno. Vi se možete slomiti od nemoći, vi možete svoj život učiniti groznim, ali je važno naučiti kako se nositi sa tim nemoćima u našim odnosima u kojima doživljavamo takve granice. Kaže Marko, Isus je došao k svojima u Nazaret. Tamo je odrastao. I onda vrlo onako gotovo neprimjetno nas poučava kako je došao. Kaže da je došao, da su ga dopratili njegovi učenici i kada dođe subota. To zvuči onako nevažno, ali to je važan detalj. Znači, došao je Nazaret i čekao pogodan trenutak da im govori. Nije navalio, nije odmah htio da bude po njegovu. Ima vremena. Pogodan trenutak je šabat, subota. To je dan posvećen Bogu. Dan kad su ljudi najotvoreniji Bogu. I on će taj dan u sinagogi početi govoriti im što je došao, govoriti im o kraljevstvu Božjem. I na taj dan, posvećen Bogu, oni će ga odbaciti. I tu, u njegovom mjestu, njemu najbliži, odbacit će ga. To je jako bolno iskustvo i nama je važno da razumijemo kako se to događa i što iz toga možemo naučiti. Kaže Marko, 3 stvari je on iskusio. Prvo, da kad je govorio u sinagogi, da su bili preneraženi. Pitali se, otkud njemu to? Ili, u našim iskustvima, to mi prevodimo, ma tko si ti da ti meni govoriš? Ma otkud tebi pravo da ti mene poučavaš? Ma što ti imaš sa mnom? Ma što se miješaš u moj život? Kako ti znaš što je za mene bolje? I takva slična pitanja u kojima ljudi odjednom ne dopuštaju da im dođete blizu,
koliko god vaše nakane bile dobre. Drugo, što kaže Marko je da su govorili, pa znamo mi tko si ti, pa mi znamo svu tvoju rodbinu. I to se pokazuje, kaže Marko, jednom od najvećih poteškoća u ljudskim odnosima. Kad god ti za nekoga kažeš ja znam tko si, ti više nisi spreman vidjeti to što se ne vidi u toj tvojoj kategoriji, u toj tvojoj ladici tko si. Volio bih da to dobro razumijemo jer je to jedna važna stvar za naše ljudske odnose. Mi znamo da postoji zapovjed, i to važna zapovjed, nemoj sebi praviti lika stvoritelja. Ne pravi sebi nikakav lik o Bogu kojega ne vidiš, kojega se ne može vidjeti. Kakav god ti lik napraviš, to neće biti Bog, nego idol. To ne smiješ praviti, to je zakon koji stoji na početku odnosa Boga i izraelskog naroda. Taj isti zakon važi za naše ljudske odnose. Nemoj sebi praviti lika o drugom čovjeku. Ja znam tko je on, ja znam kakav je on. Ti si napravio lik i više ne vidiš ni tko je on, ni što on može biti, ni kako se može promijeniti. To je iznimno važno. To su Isusu napravili. Mi znamo tko si ti, mi znamo sve tvoje odnose. Ti si s nama odrastao, što ćeš ti onda nama govoriti? I treću stvar koju kaže Marko, to je da su se sablažnjavali. Da su njemu koji im je navještao kraljevstvo govorio o stvoritelju kojega nisu vidjeli, ali u kojeg vjeruju, na dan šabata koji je posvećen tom Bogu, njemu koji je prisutnost tog Boga, rekli ne, dosta. Jako važno da razumijemo kako Isus reagira. On je došao svojima, to Ivan piše u Evanđelju, i njegovi ga nisu primili. Ali on svoje nije odbacio. On ih nije prekrižio. On je došao svojima i govorio im o onome što je njima važno. I oni su zatvorili uši i nisu ga htjeli slušati. Ali on ih nije prekrižio i nije odbacio. Ali on nije niti dolazio nakon toga, 3. put, 5. put, nije navaljivao, nije bio nasilno prisutan. Što je napravio? Kaže Marko, nakon toga odmah obilazio je okolna sela, otišao i činio dobro gdje mu je bilo dopušteno, gdje su ga prihvaćali, govorio gdje su imali otvorene uši i otvoreno srce, gdje su ga puštali. To znači, znao je umijeće granice. Poštivao je granicu svojih u Nazaretu i rekao, nećete, po vašoj volji. Boli, ali vaša volja je važnija od tog što ja hoću. Jer vas je Bog stvorio tako da vi svojom voljom odlučujete kako ćete organizirati svoj život. Sad je jako važno da razumijemo da Bog poštuje ljudsku volju, a mi često ne poštujemo onih najbližih. Ja znam što je za te bolje, bit će ti ovako, ja ću ti to učiniti, ja sam ti Bog i batina. Najprije to nije Bog, to neki idol, ali gledajte ovo ponašanje Isusovo gdje svoje, koji ga bole, koji ga odbacuju, poštuje i odlazi. I kaže da je tamo učinio što je mogao. Ali Marko nam hoće reći, kad živimo u odnosima u kojima nas netko ne želi, mi ne možemo ništa. Mi nemamo moći. Zato što su ljudski odnosi satkani od ovoga što je krupno, čemu se on čudi, a to je njihova nevjera. Od čega su satkani ljudski odnosi? Od vjere, ali je naša riječ bolja, od povjerenja. I mi se znamo što znači vjerovati u Boga.
imati povjerenja u njega. I mi znamo od čega su satkani naši ljudski odnosi. Od povjerenja. Jeste primijetili kad vam netko vjeruje, kad vam pruža povjerenje, pa vi možete dati više nego što imate. U vama se budi snaga. Mi imamo silinu da napravimo čuda, jer imamo povjerenje. Ste primijetili kad netko stoji ispred vas koji vam ne vjeruje, koji vas omalovažava, koji kaže ti ćeš mi govoriti, što ti imaš sa mnom, što se s nama dogodi? Kao da nam se snage smanje i ugase. I tad je za nas važno da ne upadnemo u napast i uzvratimo istom mjerom. Kad nećeš ti imati povjerenja, u mene nema ni ja u te. Kad ti mene ne slušaš, neću ni ja tebe. Jako je važno razumjeti kako Isus ne uzvraća istom mjerom, nego odlazi i čini dobro. To znači, Bog nas je stvorio u svijetu u kojem ima dovoljno širine da ti ljubiš srcem koje je stvoreno za ljubav, u kojem ima dovoljno mogućnosti da ti dobro koje znaš činiti bolje nego iko drugi činiš na drugim mjestima. Možda bi ti htio među najbližima, ali ako negdje čini dobro, pusti njih neka svojom voljom uređuju svoj život. I uvijek se može dogoditi to što Marko kaže, da se netko od tih koji te odbače promijeni. Kaže, nije mogao učiniti mnogo, nego ozdravi nekoliko nemoćnika. Ipak je mogao nešto. Ipak je u toj grupi njegovih najbližih koji su ga odbacili bilo nekih koji to nisu napravili. To je važna škola iz Evanđelja. Nijedna grupa nije kompaktna. Nitko od nas ne može reći cijela me obitelj odbacila. Uvijek ima netko tko će sjesti s tobom, neka teta, neki stric, neki brat koji kaže ajde razgovarat ćemo, popit ćemo kavu, ja te razumijem možda više nego drugi. Jako je važno imati otvoreno oko i uho za one koji su otvoreni u cijeloj zatvorenoj grupi. To je važna škola. Jer ova škola kaže, mi htjeli ili ne htjeli živimo u granicama. Jedne postavljamo mi, druge postavljaju drugi nama. Ako mi ne poštujemo tuđe granice, kad nam ih netko postavi, bez obzira zašto on to radi, mi smo nasilnici koji ugrožavamo i ogorčujemo tuđi život. To nije ono što nas Marko uči. Pusti drugoga. I drugo, ako mi ne znamo postaviti granice, onda će drugi s nama činiti što god hoće. To je Isus znao. I zato je za nas jako važno proći kroz ovo Markovo evanđelje, vidjeti kako Isus prolazi kroz odnose i iz toga učiti za nas same. Ja bi možda sabirući kratko ono što nam je Marko večeras dao kao važnu školu za naš život, to je naši su nam bližnji važni i potrebno je doći k njima. I potrebno je tražiti pogodan trenutak kad ćemo razgovarati. Ali moramo biti spremni da nas shvate krivo, da nas stave u kalupe, da nas odbace, da iskusimo nemoć i nepovjerenje i da nas odbace. To su trenuci kad moramo u sebi probuditi sposobnost da činimo dobro na drugim mjestima. Jer se mnogima dogodilo, kao Isusu, da zato što su ga njegovi odbacili, drugi su dobili dobro koje nikada ne bi dobili. Evo, možda je to važna škola i za nas, pa se nadamo da će ovaj večerasni susret sa Bogom u riječi i u kruhu i vinu i u našim odnosima za nas biti svjetlo u kojem ćemo moći oblikovati svoj život. Amen.